Ako ste se nakon Lige Nacija zaželjeli još malo reprezentativnog nogometa, imamo točno ono što vama treba. Slijedi specijal za svjetsko prvenstvo. Veli svima i dobrodošli u još jedan video našeg ultimativnog futbal menadžer izazova. Pred nama je specijal za svjetsko prvenstvo 26. Posljednji video kojeg ćemo snimiti sa reprezentacijom Novog Zelanda jer kako god završilo na ovom svjetskom prvenstvu na kraju videa ćemo podnijeti ostavku na izborničko mjesto. Pa eto, ako vam nije bilo dovoljno nakon Lige Nacija i reprezentativnog nogometa, evo još malo kontenta s reprezentacijama. Doduše, ja ovo snimam u petak na večer, tako da ne znam što se dogodilo u finalu Lige Nacija. To ćemo tek vidjeti, ja ću vidjeti, vi ste već vidjeli. Uglavnom, svjetsko prvenstvo, Novi Zeland prvo protiv Španjolske, pa onda protiv Južne Koreje. I ono kakav sam ja već plan mali imao da protiv španjolske možda uh, i izvedem rezervnu postavu i da sve ovaj, karte bacim na utakmicu protiv južne koreje uh, za eventualni prolazak dalje ako ih uspijemo dobiti mislim da je taj plan failao i propao prije nego što je zapravo i došlo vrijeme za njegovu egzekuciju jer prije ovog prije naše utakmice već su odigrali španjolska i južna koreja i južna koreja je tu utakmicu dobila rezultatom 1 -0. nama je ovdje šansa za prolazak ili da uzmemo bodove u obje utakmice, pa imamo 4 ili 6 bodova i, i prođemo dalje ili ako izgubimo protiv Španjolske da onda dobijemo Koreju i onda gdje, u situaciji gdje bi sve reprezentacije imale po tri boda da na gol razliku prođemo dalje. Nije nam ovo išlo na ruku ova pobjeda Južne Koreje protiv Španjolske a samim timem taj rezultat nam mislim govori da je Južna Koreja zapravo kvalitetnija nego što sam ja mislio i da zapravo i protiv Južne Koreje imamo puno manje šansi nego što sam ja mislio da ćemo imati. No to je tek druga utakmica, prvo naravno igramo protiv Španjolske, gdje zapravo Španjolci ako ne dobiju tu utakmicu, oni su ispali i gotova je stvar. Znači, da, mi možemo proći zapravo sa Remijem, ali onda ne smijemo protiv Južne Koreje u zadnjem kolu izgubiti sa dva ili više razlike. Taka neka situacija je, e, ali da, Španjolska je naš protivnik i mislim da ćemo se zapravo odmah prebaciti na Španjolsku, Neću ništa govoriti što se događalo sa Džambukom, odigrali jesmo 20 utakmica, no ovo je e, specijal posvećen svjetskom prvenstvu, Džambuk e, dolazi sutra ili neki drugi dan e, kada budem izbacivao video, no sljedeći video će biti Džambuk. Ono što vam mogu reći, e, na kraju prošlog videa smo se rastali sa pobjedom protiv Ulsana, mislim, e, gdje smo imali 13 pobjeda iz 13 utakmica. Mogu vam jedino reći da nakon 20 utakmica koje smo do sad odigrali, još uvijek nemamo poraz, a meni remi. Pa onda vi računajte što smo napravili u tih ostalih 7 utakmica prvenstva prije ovog videa i prije ovog svjetskog prvenstva a što se tiče e, novog zelanda e, zapravo se ekipa nešto malo promijenila u odnosu na to kada smo zadnji put snimali sa novim zelandom a to zapravo već ima neko vrijeme e, mislim da sam zadnju utakmicu snimao e, kada smo ovdje kada smo osvojili ligu nacija Mislim da je to bila zadnja utakmica s reprezentacijom, znači prošlo je prošlo već dvije godine, e, osvojili smo Ligu, e, to jest Kup nacija, uvijek miješam to sa Ligom nacija jer mi je u zadnje vrijeme Liga nacija ušla kao nešto logično za izgovoriti, e, a onda kad dođe Kup nacija, onda to miješam sa Ligom nacija, nakon toga smo se kvalificirali, a to zapravo nije bilo ništa zanimljivo jer je to bilo očekivano 2 van, van, Vanuatu, e, zatim 3-1 pa Nova Gvineja, 5-0 Vanuatu, 2-2 kad je već sve bilo gotovo i onda u finalu tih oceanijskih kvalifikacija Tahiti 4060 i Tahiti vrlo vjerojatno nakon toga, da, oni su izgubili od Iraka u tim međukontinentalnim kvalifikacijama za to jedno dodatno mjesto, tako da Oceanija ima samo jednog predstavnika na svjetskom prvenstvu, to je naravno Novi Zeland, nisam siguran je li ovaj, Australija došla na svjetsko prvenstvo kao moguće još jedan predstavnik, no oni se već odavno e tu ovdje su da izgubili su od Norveške 4 1 na otvaranju, no oni se već neko vrijeme, sada već jedno dulje vrijeme e, bore za plasma na svjetskom prvenstvu pod zastavom e, Azije, to jest Azijske nogometne federacije. Tako da zapravo jedini pravi predstavnik oceana je Novi Zeland na ovom svjetskom prvenstvu. Što se ekipe tiče, mislim da je Oil Sail i tada bio kada smo igrali te nacija prvi golman. Je došlo je do promjene na desnom beku gdje je sada Calvin Konori i to je desni bek stoper, produkt Arsenalove škole nogometa. 18 godina, istječe mu ugovor. On bi htio čak doći u Džambuk, no nisam ja siguran da ga želim dovesti, tako da mislim da neće dolaziti. Desni je bek iako marking 9, crossing je 11 solidan, ali jedan defenzivni, Iako sam marking 9, baš nije nešto pretjerano niti defenzivno dobar, ali ako idete na support ili na atak, treba mu i dribbling, a dribbling je 3. Tako da je to još gore. U nekoj ofenzivnoj roli treba nešto ovaj, znati prema naprijed, nešto tehnički, gdje je isto također dosta loš. 183 cm, nije nešto pretjerano. A još 183 bi možda mogao igrati i stopera, ali opet taj marking 9 bi mogao, morao biti bolji. Kod mene će igrati desnog beka. Dva stopera su tu i Loma koji je igrao na kupu nacija i tu će biti, možda nije po zvijezdicama tu, možda je tu Pinaker bolji. Pinaker koji igra u Portugalu, prešao je iz Irske u Portugal. Iako se meni više sviđa Uh, Epeli uh, Prasad, dosta zanimljivo prezime, koji igra u prvenstvu nove, uh, u prvenstvu Australije za klub sa Novog Zelanda. Primarno je zadnji vezni, no ja ga koristim na poziciji stopera, 186 cm, ok, nije niti on idealan, no nema u, u, ovoj, u ovoj, reprezentaciji Novog Zelanda, nema niti jednog idealnog igrača za kojeg možete reći da on uh, popunjava sve kvačice što bi jedan igrač na određenoj poziciji trebao imati, možda Marko Stamenić kao najbolji igrač, ali mislim da je to jedini. Pogotovo što vidjet ćete na lijevom beku će igrati Sam Saton i još jedan igrač iz Wellington Phoenixa, Libertato ili Liberato Kakače. Prvi lijevi bek koji igra u Empoliju, mislim da je ovdje u sevu prešao negdje u Njemačku ili negdje. On je ozljeđen i prvog lijevog beka mi nemamo na ovom prvenstvu. Zadnji vezni će biti Joe Bell, to je igrač iz Brombija, to je još jedan igrač koji je igrao i na onom kupu nacija. Inače Prasad u tom, u tom kupu nacija nije bio, imao je 17 godina tako da on je bio daleko od toga. Satona sam koristio ili kao rezervu ili kao člana ve, e, veznog reda. Deep playmaker je Marko Stamenić. on je najbolji igrač ove reprezentacije. Kopenhagen, Zvezda i sada Real Sociedad, e, to je njegov put u njegovoj karijeri. E, pa da, naš najbolji igrač kao što sam već rekao. Desno krilo će biti Andy Dorrington, još uvijek onaj Wunderkid, tada je bio Wunderkid, više nije, ali je iz chelsea -a. U četiri godine u Chelsea još uvijek nije odigrao niti seniors, ni jednu seniorsku utakmicu, desna noga, tako da će on igrati desno jer nije baš nešto pretjerano dobar za lijevu poziciju. Ben Old je ljevak. Ben Old je primarno desno krilo, ali onda Dorington nije primarno lijevo krilo, ali možda da ih čak ovako i ostavim. Inače sam igrao tako da Dorington igra desno, a ovdje na lijevoj poziciji bude ili Donkers ili McCout. Ajde, ostavit ćemo ovako. Desetka će biti Ryan Thomas, koji je... Nakon, koji nakon ovog svjetskog prvenstva ide u mirovinu sa 31 godinom, no eto, ide u mirovinu. I u napadu će biti Chris Wood, još jedan igrač koji ide u mirovinu nakon svjetskog prvenstva, trenutno je u francuskom Brestu. To je znači tih prvih 11 za ovu utakmicu, 15 igrača je na klupi, od drugih igrača koje treba izdvojiti tu je možda Oliver Starke, koji je iz Oakland Uniteda prešao u Oakland City, čini se kao zanimljiv potencijal. Još jedan krilni igrač kao i Dorrington, još jedan igrač koji je primarno desno krilo, ali može igrati i lijevo, može igrati i centralno, može igrati i napadača. Iako finishing 10, dribbling 9, još uvijek prema naprijed nije najbolji, no treba napomenuti da ima 18 godina, ima vremena on to razviti. 170 cm Odlična desna, dobra lijeva noga. Možda nešto bude od njega u budućnosti, no mi to vrlo vjerojatno nećemo saznati jer ovaj što će se kasnije događati sa reprezentacijom i sa igračom reprezentacije, to baš i nije naša stvar. To je znači tih 11 za utakmicu protiv Španjolske, ja se neću ovdje više zadržavati pretjerano, e, prošlo je već dosta vremena kao što sam potrošio predstavljajuću ekipu. Nakon ove imamo sigurno još jednu utakmicu. Ja mislim po svemu što sam vidio do sada da će ta sljedeća utakmica biti i zadnja. No ajde ostavit ću prostora da se možda nešto, neko iznenađenje dogodi. Igramo u Baltimoru na MAT Bank stadionu. Stadiumu. Teams nema zato što su Teams, pod Teams možete navesti Baltimore Ravens člana NFL lige tako da ovo nije baš stadion na kojem se inače igra soccer, više se igra futbol ali ovaj, za potrebe svjetskog prvenstva će poslužiti i za ovaj drugi futbol ajmo reći a u 24. minuti Olmo ima slobodan udarac na Erika Garciju pretpostavljam i ako piše samo Erik i to je završilo preko gola sudac je Bastian Zapata iz Chilea 43 godine bez zvijezdica ok, ajde neka im bude. Ali eto ta prva prilika koju je imala Španjolska je ošla preko gola, da vidimo možemo li mi nešto napraviti iz ovog highlighta. Dorington na Satona, ovo je vraćan na Dorington, Dorington, to je bila vratnica. To je bila vratnica, ova već vratnica, ova pogođena vratnica je već više što sam, je već više od onoga što sam planirao da ćemo napraviti u ovoj utakmici. Još jedan prekid za Španjolsku i pokušaj glavom ovoga puta ne ide preko gola nego je to Oli Sail e, ukrotio no duga lopta naprijed nije prošla pa će neće španjolska krenuti u novi napad no možda ipak hoće jer su ponovo vratili loptu u svoj posjed Balde i Laporte e, pa je tu Ansu Fati, e, Rodrigo mislim da je to čak Rodri ova iz sitija a ne ona iz Lica e, Olmo i naravno Ben Old će napraviti glupost Dani Olmo je srušen u 16 tercu i bit će 11 terac. onda vidimo hoće li to VAR potvrditi. Hoće i ima uh, španjolska 11 terac. Kojeg će Dani Olmo sam izvesti. Olmo ili sale. Oil sale brani. Da, ono pravilo nemojte da vam puca igrač na kojem je napravljen prekršaj. To je penal. Uh, to se ispostavilo kao točno. I nad kojim je napravljen 11 terac e, nije pogodio e, udrat bijele točke. Neću reći da je promašio, ali tako nam se jedno jer nekoliko minuta kasnije je Jeremi Pino zabio. E, kažem, kažem neću reći da je promašio 11 jer nije promašio nego je e, sail to obranio. Treba i Sejlu dati zasluge za obranjen jedan terac. A ovdje Pedro Poroza za Jeremija Pina i samo dvije minute nakon što je Olmo nije iskoristio 11 terac, Španjolska je ipak došla u prednost. E, ovo će se na kraju ratiti do Pedra Pora, Poro, e, opet je sail na lopti, e, tako da ništa niti od ovog napada e, Španjolske. Mi ćemo pokušati sada graditi odobrane od obrane od Konorija, pa Bell, e, opet Konori, opet Bell i Konori, vraća do Tuilome, zatim na satona na lijevu stranu sato ima nešto prostora ali to će e, iskoristiti kako bi predao loptu u posjed igrača španjolske koji će započeti novi napad olmo za baldea balde probija tu e, našu desnu stranu balde balde do olma i ovo je još jedan jedan terac. opet je olmo dobio loptu u šesnaestercu i opet mi radimo jedan isterac Doduše do treba pričekati var da, ipak je Jre mi pino će pucati ovaj put. Je pino on je ovaj, uh, precizan. On je precizan. Uh, ovaj puta Seli je išao u istu stranu kao kod prošlog jedansterca. No pino je pucao u drugu stranu i to je 2-0. Uh, ovo nam se također ne uklapa u naše planove kad bi mi barem imali neke planove idemo na neku ofenzivniju taktiku jer nama ne vrijedi ovdje izgubiti vel velikom razlikom to jest ako izgubimo 2 3, 0 isto nam je kao da izgubili ovaj 5-0 e, u ovakvoj situaciji mi bi imali minus 2 Južna Koreja bi, mi, bi imala plus 1 i mi bi trebali dobiti u Koreju dva razlike mislim da još uvijek to sada stoji kod ovih 3-0 da ih moramo dobiti dva razlike da bi prošli dalje. Ako će se to dogoditi, mi moramo Koreju dobiti dva razlike da bi bili na kraju ispred njih, a to će biti ovaj jako teško jer u cijelo ovo vrijeme kako sam ja na klupi Novog Zelanda, samo jednu utakmicu smo dobili protiv reprezentacije koja nije iz oceanije, a ovo što sam prebacio na ofenzivniju taktiku to je da samo ubojstvo bilo na kraju jer smo za, e, dobili u prvi 10 minuta dva pogotka e, koliko smo dobili za cijelo prvo poluvreme. Bel ima u korner, Una Simon će to riješiti u svoju korist. Izaći će Ben Old koji ima katastrofalnu ocjenu 6-0, ući će e, Štarke. E, također umjesto Krisa Vuda će ući e, Kajan Donkers, dosta za sada. Te dvije izmjene, Chris Wood, što se njega tiče, on nije najbolji, rekao bih, napadač reprezentacije, no on već neko vrijeme jako, jako, malo je igra u klubu i asistent, iako asistent daje više zvijezdica Chrisu Woodu, uglavnom daje preporuku da Donkers bude taj koji igra, ali da, ovo baš ne izgleda dobro. Vratit ćemo se na defensivniju taktiku, to je onu standardnu koju smo imali u prvom dijelu, no s tom taktikom nećemo mi ništa napraviti ni prema naprijed, pa eto, sad, što je bitnije, sačuvati gol ili pokušati nešto prema naprijed, Mason će ući umjesto Tomasa, umjesto Bela će ući uh, Rufer, ne mogu reći da nisam sa ovaj... Uh, pa neću reći nadao, ali otprilike očekivao da ćemo dobiti od Španjolske barem 5 komada. A, to mi je nekako bilo i očekivanje. No... Izgledali smo dobro s ovom standardnom taktikom. Kad sam krenuo u napad to je loše izgledalo. No eto, valjda je tako moralo biti. A, uglavnom sad po trenutnom rezultatu. Treba će nam protiv Južne Koreje pobjeda od 3 gola razlike. A ako Španjolska zabije još jedan pogodak. Treba će nam i pobjeda od četiri gola razlike. Soler kaže da treba će četiri gola razlike protiv Južne Koreje. To se mogu sada odmah reći neće dogoditi. Jer kao što sam rekao jedina pobjeda koju smo imali protiv uh, reprezentacije koja nije iz Oceanije je bila prijateljska utakmica protiv Južnoafričke republike gdje smo dobili mislim 2-1. Uh, sve ostalo su bili porazi, uh, a mi i pored ovih, što sam ja kliknuo, nešto sam krivo kliknuo pa su svi ovaj se pobunili ovaj radi toga i pored ovih šest primljenih pogodaka naš golman je najbolji ovaj naš ocjenjeni igrač na kraju utakmica bez šuta u okvir gola s naše strane tako da mislim da je i dalje bila dobra odluka ovaj pokušati nešto prema naprijed dogodilo se što se dogodilo nije ni bitno ovaj nije da sam nešto očekivao od ove utakmice tako da sada je situacija ovakva, a mi imamo za četiri dana tu utakmicu protiv Južne Koreje gdje ćemo pokušati nešto napraviti. Bod nam ne bi bio dovoljan za prolazak, ali mislim da bi bod bio solidan za rastati se od reprezentacije Novog Zelanda, iako ne bismo prošli. A evo nas i pred tom drugom utakmicom protiv Južne Koreje, e, to jest nismo još pred njom zato što se prvo moralo odigrati utakmica Angole i Engleske koju je Engleska dobila 1-0, to je bilo u terminu od 13 sati, a sljedeći termin od 15 sati je naš termin, tako da nam slijedi utakmica protiv Južne Koreje. Ono što ću ja napraviti je da će umjesto Krisa Vuda igrati uh, Kian, uh, Kian Donkers. Sve ostalo, uh, više manje isto. Da, možda jedino umjesto Tomasa da uđe Singh. Ali to će biti jedine dvije izmjene uh, za ovu utakmicu. Uh, također pod opposition, uh, pita Pitaj asistenta da ovo uh, poštela. Cho Guye Sung predvodi napad Južne Koreje. Naš igrač iz, iz Jambuka. Tu je Hyun Min Son igrač kakvog mi nemamo ovaj, u Novom Zelandu, sve su ovo igrači koje, kakve mi zapravo nemamo u Novom Zelandu, Wu Yeong Jeong ili kako god je u Bayernu, Jun Tae još jedan naš igrač zadnji vezni kojeg želi i Bayer Leverkusen, In Beom je u Lesteru, Kyu Hyun je naš igrač, Min je u Napoliju, naravno Han Boon, Han Bum je u Freiburgu, Jung Hwan je Uh, isto naš igrač, desni bek kojeg smo doveli na početku ove sezone Dong Jun, naš golman uh, tako da, osim Stamenića uh, mislim da niti jedan naš igrač ne bi upao u prvih 11 ove Južne Koreje, što vam samo dovoljno i govori o tome kakva su moja očekivanja pred utakmicu protiv Južne Koreje, nisu velika. Kada bi uspjeli izbjeći poraz, to bi bilo ravno osvajanju svjetskog prvenstva. Za prolazak dalje nam treba pobjeda, mislim, od četiri gola razlike, tada bi, tada bi, mi došli na minus 2, oni bi bili na minus 3 i to bi bilo dovoljno. Sa tri gola razlike oni bi bili na minus 2, mi bi bili na minus 3 i to bi značilo da bi onda Južna Koreja prošla dalje. Znači četiri gola razlike nam treba budimo ovaj, pošteni sami sa sobom i priznajmo se da se to neće dogoditi. Inače ova utakmica se igra u Atlanti na Mercedes-Benz stadionu. Mislim da ovdje igra i Atlanta United, tako je ovdje igra Atlanta United, ali mislim da ovdje igraju i Atlanta Falconsi. Nisam siguran, ali mislim da igraju i oni ovdje. Moguće da griješim, ok, nije niti bitno. E, bitno je da mi imamo prvi highlight pa da vidimo možemo li nešto iz toga napraviti ili možemo samo izgubiti loptu. E, Saturn je ponovo na njoj, lopta naprijed na Dorringtona, Dorrington na Donkersa, Donkers ima prvi udarac na meču, prvi koji smo vidjeli, ali taj udarac odlazi preko gola. Sada Son ima slobodan udarac, ovo je naš vratar obranio, pa smo ovdje uspjeli izbaciti loptu, Saton je ponovo na njoj, Prasad pa e, Saton, opet Prasad iz kakav bi već naglasak trebao biti. Ovdje je Konori bio neodlučan i izgubio je loptu, Kyuhyun je uzeo, ubacuje na Choa, to je već znana kombinacija iz kluba, e, Kyuhyun na Choa, no ovaj, ovoga puta u ovoj situaciji e, ta, ta ovaj, kombinacija nije bila uspješna za Južnu Koreju. Za nas je bila uspješna jer, nismo dobili gol. Bel i Tuiloma Loma započinju novi napad, pa Prasad i Saton. Saton vuče po lijevoj strani loptu, Saton vraća na Staminića, ovaj na Dorringtona. Dorrington vraća na Satona, ovaj bacuje, a Ben Old puca preko gola, možda naša najbolja prilika na ovoj utakmici, Ubačaj na drugu vratnicu, tamo je bio Ben Old, no on je pucao preko gola i ostalo je 0-0. Sada na polovremenu neću raditi gluposti i neću mijenjati taktiku, idemo ovako i u drugi dio. Idemo s istom postavkom i u drugi dio, Ben Donkers kao da je dobio nekakav udarac, nekakvu ozljedu, za sada može nastaviti, na pitanje koliko dugo. Čog uh, je sung tome To je dobra vijest za ovu utakmicu, ali to me brine za, nas, za nastavak naše klupske sezone. Ako je neka teža ozljeda čog uje sunga, uh, to bi mogao biti problem za nastavak. Uh, sudac je mandir, dražen mandir, prvi put čujem za ovog suca, uh, to je moguće neki mlađi sudac koji je u međuvremenu napredovao da sudi ovaj, uh, sudi svjetsko prvenstvo, a inače je ovaj prije godinu dana, na primjer, sudio i kup Županijskog nogometnog savjeza uh, Virovitičko podravske županije između plavih i bratstva. E sad, uh, oni koji su možda upoznati, možda će znati je li i odakle je ovaj sudac. Moguće da nije iz uh, Virovitičko podravske županije, ali mislim da se u Football Manager ne može namjestiti da um, ovaj, odakle je sudac i da može suditi samo kup te županije, tako da je to sve podijeljeno, a ovdje u 71. minuti Son ipak zabija za e, Južnu Koreju i dovodi ih u voljstvo, malo ćemo napraviti izmjene, ništa se tu revolucionalno neće dogoditi i neće promijeniti, umjesto ol da će ući Štarke, to je, e, ili je Starke, ali m, Štarke bi bio po Njemačkom, a sad što je on točno, ovo bi trebalo biti čitano po engleskom, no dobro. 71. je bila minuta kada smo dobili pogodak, sada možemo prebaciti na tu ofenzivniju taktiku, vidjeti što će se dogoditi, no moguće da ćemo samo primiti još koji pogodak, no eto, ajde da vidimo. Puca će Saton, na šljivi bek ima slobodan udarac, Saton preko gola. Imali jesmo, ovo je možda Treća prilika poluprilika iz koje smo mogli možda nešto napraviti više, ali na kraju će se to završiti porazom još jednim 1-0. E, ovako to izgleda dvije utakmice dva poraza izgleda dosta e, depresivno i loše i svakako ali moramo si priznati da i prije svjetskog prvenstva. Dva mjeseca neće biti čog guje sunga. To je, to je gora vijest od ova dva poraza na svjetskom prvenstvu jer nije da sam nešto ja očekivao od ove utakmice e, i od svjetskog prvenstva kao takvog. No jedino što je bitno ovdje je da smo ispali, e, Srbija i Bosna i Hercegovina idu dalje e, kao prve u svojoj grupi. Inače u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo e, Srbija i Bosna su bile u istoj grupi u istoj grupi je bila i Hrvatska i Hrvatska je ovaj ostala kao treća u toj grupi koliko se ja sjećam da zajedno još sa Izraelom i Latvijom Slovenija je prošla gore Crna Gora nije što se Makedonije tiče Makedonija četvrta u svojoj grupi. Tako da, a, kako je Slovenija prošla da to vidimo? Slovenija m, prva u grupi, znači i Srbija i Bosna i Hercegovina i Slovenija prve u svojim grupama. Bosna i Hercegovina će igrati protiv Ekvadora, Srbija protiv Norveške, a Slovenija protiv Paragvaja. Sve tri su to zapravo, sva tri su prolazna para, ali mi smo, ono što je najbitnije, New Zealand duty ends i to će ne samo da će završiti ovo reprezentativno okupljanje, nego my contract resign Novi Zeland immediately, kraj priče, da, to je to. Možemo kliknuti da e, taj kontrakt završava na kraju svjetskog prvenstva pa čekati do kraja svjetskog prvenstva, ali mislim da to zapravo nema velike razlike išli mi dati otkaz sada ili nakon svjetskog prvenstva, tako da ćemo to odmah napraviti, e, potvrditi našu odluku i e, više nismo e, to jest više nisam izbornik Novog Zelanda, e, oni su u potrazi za novim izbornikom, e, tako da to je to što se mene i Novog Zelanda tiče. Osvojili jesmo kup nacija, kvalificirali se uvjerljivo na svjetsko prvenstvo, tamo dvije utakmice, dva poraza, ali nama ono što je sljedeće što nas očekuje je zapravo potraga za novim reprezentativnim poslom, znači tražimo novu reprezentaciju za voditi, trenutno obala bjelokosti nema nikoga na klupi, isto tako zapravo to je jedina reprezentacija koja je trenutno ovaj dostupna što se tiče eh, menadžera koji trenutno imaju nesiguran status na svom eh, ovaj, na svojoj poziciji a da je u pitanju je, reprezentacija emirati uzbekistan kostarika alžir bocvana austrija bolivija kamerun indonezija malezija nigerija i peru Nigerija jesu li oni možda ispali sa svjetskog prvenstva, da, dva poraza od Kanade i Slovenije. Možda bi Nigerija, iako mislim da bi sada trebali najbolje ići negdje u Aziju, neku azijsku reprezentaciju. Moj savršeni plan je bio da izbacimo Južnu Koreju sa svjetskog prvenstva, da njihov izbornik dobije otkaz i da mi nakon što damo otkaz e, novom Zelandu da odmah preuzmemo Južnu Koreju i tako idemo dalje. Taj plan je. Imao jednu veliku rupu, a to je da je taj plan uključivao to da mi dobijemo Južnu Koreju, što baš nije bilo vrlo izvjesno kao što smo i vidjeli. E, tako da. Ne znam što nam ostaje e, Uzbekistan, možda. E, Emirati, možda. Indonezija, Malezija? Možda, prije ne nego da. Naravno bilo bi idealno kada bi vodili reprezentaciju čiju ligu imamo uključenu, a moram ovdje napomenuti od. Azije imam Saudijsku Arabiju koja je zapravo nije niti došla na svjetsko prvenstvo, ali kada su oni zaposlili svog trenera 24. 24. u 7. mjesecu, oni, to, to je vjerojatno nakon što prošli izbornik nije uspio doći na svjetsko prvenstvo, da su mu dali otkaz 37. 24., je to bio datum, da 24., pa zapravo bio je ovaj izbornik kada su ovdje izgubili od Jordana, od Kuvajta i kada nisu uspjeli proći dalje ovdje su još igrali dodatne kvalifikacije. Ovo je treća runda, e, treća runda, četvrta runda, e, tu su ispali od Kine i Sirije. E, dosta mi je čudno da ovaj izbornik nije dobio otkaz, Aleksandar Ilića u pitanju, e, dosta mi je čudno da on nije dobio otkaz nakon što Saudijska Arabija bi trebala stremiti tome da sudjeluje su na, svak na svakom svjetskom prvenstvu i da je on još uvijek ovdje, to mi je čudno. Kad bi se otvorio taj posao, no, ako nije dosta dobio otkaz, niti neće, tako da će u novi ciklus on ih povesti i ovaj posao možemo otpisati, ali mi je čudno da je on još uvijek, da je Aleksandar Ilić još uvijek ovaj izbornik. Imamo naravno iz Azije još i Južnu Koreju gdje je Jurgen Klinsman ovaj izbornik, on je prošao grupu protiv Irana igra. Ako izgube od Irana, možda Klinsman dobije otkaz, no prošao je grupi vjerojatno neće dobiti otkaz. Tako da, što se tiče Azije, poprilično smo na ovaj, kratkih opcija. Što se Afrike tiče, imamo Egipat, koji je ispao sa svjetskog prvenstva. Imamo također Nigeriju, za koju smo vidjeli da je izbornik nesiguran što se tiče njegove pozicije i imamo Južnoafričku republiku koja također nije bila na svjetskom prvenstvu, a izbornik je tu od drugog mjeseca 24. tako da je on vjerojatno failao što se tiče drugi mjesec 24. Uh, oni zapravo nisu kasnije niti igrali kvalifikacije. Ovo, je, ovo su kvalifikacije za Afrički kup nacija, pretpostavljam. Da, igrao je Afrički kup nacija, ispao u četvrt finalu, što je ok. No kada su oni zadnji put igrali? 23. su oni odmah ispali u nekoj predrundi kvalifikacija. Sad tu prolazimo stvari koje možda i ne bismo trebali gledati. Ova druga runda tu su ispali od kako bi se na našem ova država zvala komori, nemam pojma. Možda, tako ćemo izvati. Tu su odmah ispali tako da nisu uopće ušli u ovu grupnu fazu kvalifikacija. Nakon toga je izbornik njihov dobio otkaz pa je doveden Gavin Hunt, ali da, možda se otvori ta Nigerija iako bi možda trebali raditi kad vodimo klub u Aziji, da vodimo i reprezentaciju u Aziji tako da smo povezani što se toga tiče, ali ako će se nešto otvoriti, rekao bi da će se otvoriti Nigerija, a ništa drugo. Ili ako možda Jurgen, Jurgen Klinsman odluči otići ili dobije otkaz u Južnoj Koreji. Mislim da su to jedne dvije opcije, iako ova što se tiče Južne Koreje je malo izgledna. No tu ćemo završiti s ovim videom jer snimanje ovog videa traje već 50 minuta tako da nakon što izražem one dijelove na primjer između utakmica i slične na koliko će se to spustiti nisam siguran ali to bi i dalje trebalo biti jedan, trebao biti jedan iznad prosječno dugačak video tako da je vrijeme da ovdje stanemo. Vraćamo se ponovo u sljedećem videu sa ovaj prvenstvom Južne Koreje. Možete ovdje vidjeti 20 utakmica, 20 pobjeda, 14 bodova ispred drugog Degua. No trenutno se još neću na tome zadržavati. E, Biće nekakva utakmica, moguće i ovdje u sedmom mjesecu ili e, kad krenemo sa ligom prvaka. Možda bi to trebalo biti jer ovo prvenstvo je zapravo osvojeno. Već sada to možemo napisati, potpisati. Ono što je glavni fokus nama je liga prvaka. Tako da moguće da će sljedeći video biti otvaranje Liga prvaka sa Bokom. No to je sve, game over, kraj videa, game over je i za Novi Zeland, nisam više njihov izbornik i ponovo se vidimo kao što smo već rekli sa Džembukom Lige prvaka. Do tada, lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal i uključite zvonce za obavijesti i do sljedećeg videa, lijep pozdrav!